Poštovani kolege, dobar vam dan. Ja sam Bruno Falko, ovo je moja kolegica Danijela Dajić. Dobar dan. Mi smo učenici srednje škole Mate Blažine iz Labina i ovom prilikom u Noći muzeja surađujemo s Arheološkim muzejem iz Pule. Na inicijativu muzeja prihvatili smo izazov i odlučili da ćemo im se pridružiti u pripremanju i vođenju kviza o kulturnoj baštini. Kviz na kojem sudjelujemo je namijenjen srednjoškolcima, te smo, kako bi pitanja i teme lakše približili toj ciljenoj skupini, dakle mlađoj publici, priskočili u pomoć da pitanja ne budu prestručna ili tako reći predosadna. Dobro se smjestite jer počinje jedna zabavna povijesna avantura. Na samom početku zamolili bismo vas da napišete vaše puno ime i prezime u kvizu. Za odgovaranje na pitanja imate između 30 i 60 sekundi, ovisno o duljini pitanja, ali o tome ćemo vas na vrijeme obavijestiti i sve će pisati u kvizu. Pratite upute. Sretno! A sad krećemo s pitanjima. Prvo pitanje glasi. Internetski ne može biti antički, ali gradski može. Sljedeće pitanje. Pad Bastilje dogodio se dan i mjesec u državi. Treće pitanje. Bila je prva premijerka Ujedinjenog kraljevstva. Na toj funkciji bila je od 1979. godine do 1990. Riječ je o... Jedan od prvih većih poslova bila je izrada zloglasnih smeđih uniformi za rane naciste. Kasnije su proizvodili uniforme za Hitlerovu mladež i na kraju su radili već zloglasne crne uniforme SS-a. Koja modna marka je u pitanju? Postoji posebnost kod engleskog kralja Đorđa I. Koji zapadnogermanski jezik nije znao govoriti?
Napišite izraz za mjesec kolovoz na engleskom jeziku. To je ujedno i naziv kojeg po redu rimskog cara. Napišite ime cara i redni broj. Trojanski rat, legendarni je desetogodišnji rat između udruženih Grka i stanovnika grada Troje. Povod Trojanskog rata otmica je koga? Nalazimo se jugoistočno od Poreča. Oko mene su tri brežuljka. Važan sam i zbog nekropola. Ovaj se skup naziva... Prvo sveučilište na hrvatskom tlu 1396. godine osnovali su Dominikanci u gradu Mehaničku olovku i nalipeno izumio je. Koje su godine osnovani Ujedinjeni narodi? Međunarodni praznik rada 1. svibnja obilježava se od
Kako je glasila tajna šifra njemačkog napada na Jugoslaviju 6. travnja 1941. godine? Ja sam grčka božica ljepote. Moje je ime. Otkrio sam jedan rt, nakon toga nestao sam na moru. Ja se zovem, a otkrio sam rt. Prvi dio imena posljednji je pridjev koji se odnosi na mjesto u okolici Vukovara, gdje smo i pronašli, dok se drugi rimu jest oprugica, a označava vrstu ptice. Koristili su me kao kadionicu. Ja sam rimska božica mudrosti. Imam isto ime kao profesorica McGonagall u Harry Potteru. Moje ime... Najveći i najstariji izvor pitke vode u Puli zove se naputak. Naziv proizlazi od riječi naziva grčkih božica vezane uz prirodu i mjesta.
Izjavio sam izreku Veni, vidi, vici. Ja sam... Dolazim iz Grčka i Rima. Koristim se za ulje, vino, žito, med i drugo. Vrat mi je uzak, trbuh proširen, imam dva drška, a dno okruglo ili šiljasto. Ja sam... Sjećam se s kardom, a protežim se u smjeru istok-zapad. Ja sam... Jedan od najvećih umova renesanse, ali čovječanstva uopće. Uz svoja nebrojena umjetnička i znanstvena djela uspio je naći vremena i za pokoj i zen. Jedan od takvih bio je i slikar koji ne sumnja u svoju sposobnost malo postiže. Kako se zvao ovaj doslovno renesansni čovjek? Moja poznata izreka, ako nemaju kruha, nek jedu kolače. Ja sam... Nadopuni riječ koja nedostaje. Na hrvatskom iskoristi dan, a na latinskome crta diem. O meni je pisao Tit Livije u svom dijelu. Kraljevsko sam sjedište plemena, formiranog u okviru kasno-brončano-dobne kaštelerske kulture. Smjestio sam se iznad zaljeva na Brežurku. Ja sam...
došli smo do kraja našeg kviza. Nadamo se da vam je bilo lijepo s nama, te da ste se malo i zabavili. Do sada su svi trebali automatski dobiti postotak točnosti, ali svakako, kako ne bi bilo neregularnosti, rješenja ćemo i mi pogledati. Hvala vam svima na sudjelovanju. Lijep pozdrav i ostanimo odgovorni. Bok!